kao dio zajednice Vjera i svjetlo u župi Svetog Antona Padovanskog u Koprivnici. No oni su dio svjetske zajednice za brigu za djecu s posebnim potrebama. A više zna Sanja Kozbojanić. Sve su ovo Antunovi Ljiljani iz Koprivnice, dio svjetskog pokreta Vjera i svjetlo. Pokret djeluje u 70-ak zemalja. Koprivnička zajednica u Hrvatskoj je najmlađa, 28. Zajednica okuplja osobe s posebnim potrebama, njihove roditelje i prijatelje. Naše društvo, nažalost, danas čak i u katolici, često znaju na drugačiji način gledati na takve osobe i u crkvi i pogotovo u gradu, na različitim mjestima javnog okupljanja. Njima je potrebno da probiju led, da svi zapravo shvate da smo svi pred Bogom jednaki. To je dakle smisao, cilj, zadatak zajednice. Pred blagdansko je vrijeme, pa Antunovi Ljiljani izrađuju adventske vijence i ukrase. Sastaju se svakoga mjeseca i godišnjem dobu prilagođavaju svoje susrete. Druže se u prirodi, igraju na otvorenom, kreativno stvaraju, crtaju. Ja imam isto dijete sa posebnim potrebama i ona se izvrsno uklopila, jako je sretna. Svaki put se izuzetno veseli kad imamo susret. Nas 5-6 članova koordinacije priprema taj susret ovoga i svi članovi su zadovoljni. Ankićine riječi potvrđuje nam i njezina Nikolina. Ovo mi je baš lepo, boja mi srca i lepo mi je s vama. Svakoga mjeseca na susret dođu novi članovi. Koliko dođe i upozna Antunove Ljiljane, taj i ostane. Odlično se snalazim, dobre, super i tako. I volim raditi, pomagati, proravati. Meni je ovdje jako lijepo, izrežujem srčeka i farbam ih. I svake nedelje dolazim u crkvu. Jako lijepo volim pjevati pobožne pjesme. Volim se družiti s ljudima. To je božanstveno, opušta se čovjek. Srce je puno sreće i snage, Isus. Bez obzira na to izrađuju li adventske vjenčiće, sudjeluju na misi, razgovaraju ili vrijeme provode u nekoj drugoj aktivnosti, pokazuju koliku snagu daje zajedništvo, te da sreću donosi prihvaćenje, a vjera potvrđuje ljubav. Zaista su nam ta djeca dana i da mi u biti dobivamo više od njih nego oni od nas. Predivan, Isus je predivan u životu mom. Sretan rad! Junak našeg idućeg priloga je po mnogo čemu jedinstven. Doslovno živi od rada svojih ruku. Upoznajmo zato zanimljivu